Emisiju nastavljamo u revijalnom tonu. Prvu hrvatsku fitness franšizu Total Body Studio by Dream Gym Tomislava Dolušića već ste imali prilike vidjeti u svijetu fitnessa. A kako konkretno izgleda takav trening, uvjerila se i pritom dobro zabavila poznata radijska voditeljica Irina Čulinović. Pogledajmo trening za sve uzraste i sve vrste vježbača uz najavu seminara koji će se krajem lipnja održati za sve buduće trenere fitnessa. Marino Bašić i Tomislav Dolušić, fenomenalni fitness treneri i autori jednog potpuno novog koncepta koji se zove Total Body Coach. To su njih dvojica. Tomislave, dobar dan. Novi fitness, novi koncept. Jel se može reći da je tvoj koncept koji si osmislio zapravo jedan potpuno novi fitness? Apsolutno. Kolega Marino Bašić i ja osmislili smo jedan jedinstveni projekt, nazvali smo ga Total Body Coach. On podrazumijeva fitness edukaciju za trenere, fitness franšizu i stvarno možemo se pohvaliti da je to nešto novo na ovim prostorima. Prije nego krenemo pričati u detalje, moram vas testirati. Jeste spreman? Apsolutno, uvijek spreman. Idemo! Marino, Total Body Coach, novi koncept fitnessa, je li to zapravo napravljeno za one ljude koji ne idu na fitness ili za one koji su trenirali godinama fitness pa da im se da nešto novo, kreativno, da im se oživi ta tjelovježba? Ovako, pošto postoji velik broj sustava treninga, znači na fitness tržištu postoji velik broj rekvizita i određeni rekviziti zanimaju jedne ljude, određeni rekviziti druge ljude. Znači, mi smo uspjeli to sklopiti sve jedno tako da ljude upoznamo sa svim tim rekvizitima, sa tim sustavima treninga, da svako može izabrati ono što ga zanima. Znači, on je namijenjen kao nadogradnja svim ljudima koji su završili, ne znam, fakultete, neke više trenerske i neke bilo kakve druge tečaje ili neki koji su samo zaljubljenici, znači u fitness ili dugo sebe treniraju da bi unaprijedili svoje vlastito znanje, da bi sebe kvalitetnije trenirali, ako su već treneri da mogu trenirati druge ljude. Znači, tu će biti velik broj rekvizita, znači od kettlebellsa, treninga s vlastitim tijelom, znači kako sa rekvizitom poput vlastitog tijela unaprijediti svoju snagu, izdržljivost, tjelesni izgled, do nekih neobičajnih rekvizita, recimo sandbagova, bugarskih vreća, indijskih palica i sl. Također ćemo pokazati osnove nekih sustava poput crossfita, sustave powerliftinga, weightliftinga i sl. Ili ima ovog stepera u vašim vježbama? Pa ima svega, zavisi šta vas privlači. Postoji više načina da se dođe do cilja. Da, na ovo moram raditi, to mi je malo problem. To je u redu. Popravit ćemo to. Uskoro počinje tečaj Total Body Coacha. To je novi koncept fitnessa koji je namijenjen i rekreativcima i ljudima koji žele postati osobni treneri. Tomislave, između ostalih stvari koje krije taj koncept je i ova sprava. Nominalno ova sprava se zove Free Motion Triceps, ali na njoj se može raditi stvarno cijeli set vježbi. Evo Irina, ajde probaj jedan tenijski pokret na ovoj Free Motion Triceps spravi. Eto ga, znači dvoručni cap, backhand, ajmo odmah okret na forehand, hop, i cap. Eto ga, znači apsolutno rade svi mišići na tijelu, simuliramo pokrete iz tenisa, možemo simulirati pokrete iz golfa, ako Irina ima afinitete da počne trenirati golf, da pače, tu smo, spravica je spremna. Opa! Evo ga, pogledak. Vibracije 500% ubrza cirkulaciju, dobijaš turbotonus. Znači poanta vibracijskog treninga, naučit ćete na našem tečaju sve tajne vibracijskog treninga. 500% povećava cirkulaciju na tijelu, ubrzava metabolizam, podiže razinu hormona rasta i fantastično
povećava tonus tijela. Znači, Irina, nakon vibracijskog treninga ćeš imati apsolutno turbo utegnuto tijelo. Još nisam ni spomenuo sve benefite masaže, znači anticelulit, apsolutno nema celulita nakon par minuta vibracijskog treninga na vibracijskoj platformi Free Motion The Vertex. Ok, društvo, znači maksimalna vibracija, maksimalna masaža, nema celulita, zategnuto tijelo za plažu. Super, super! Irina će biti spremna za ovo ljeto, budite spremni i vi. Nastavljamo s prikazivanjem dijelova fenomenalnog Total Body Coacha. Marino je podivljao, ne znam uopće što je s njim. Marino, jesi dobro? Pa recimo da jesu. Dobro, što ti ovo treba točno? Pa tako, želim biti malo jači. Želiš biti lijep? Želim biti lijep, niko nije nikad dovoljno lijep, dovoljno bogat i dovoljno jak. Smije li se ovo raditi kod kuće? A smije ako se može. Dobro, a što točno radiš sad za ozbiljno? Radim gornji dio tijela, jačam kroz malo ekstremniju vježbu, koju obično može manji broj ljudi, ali uglavnom sudjeluje cijelo tijelo. Idemo te malo gledati. Ova sprava za mučenje. Može se raditi puno jednostavnije vježbe, mogu se raditi malo kompliciranije vježbe poput ove koje sam sad demonstrirao, znači može se raditi vježbe za cijelo tijelo, znači može se odvojeno raditi za noge, može se raditi za gornji dio tijela, za leđa, za prse, tako postoji velik broj vježbi. Samo treba naći način kako da se napravi progresija od lakših vježbi ka težima, kako da se doziraju različiti protokoli vjepanja, znači da li kroz vremenske intervale, da li kroz neka ponavljanja i sl. Kako se ova lijana zove? Ovo je RIP 60, imate RIP 60, imate TRX, to su stvari koje spadaju u suspension trening i može se znači montirati bilo gdje staviti, možete kod kuće vježbati, možete vježbati u fitness centru, možete nositi na putovanja i možete izvojiti velik broj vježbi. Samo je bitno da ih izvojite na pravilan način i da uključite što više mišićnih grupa u tijelu. Dobro, Marino. Vode za Marino. Vode, vode! Total Body Coach u svom konceptu ima i košarku ili? Nije košarica, ali ovo je medicinka i sve ćemo pokazati šta se može raditi sa medicinkama. Sa medicinkama se mogu raditi naprosto od zagrijavanja do vježbe u parovima, do vježbe u glavnom dijelu treninga. Dakle, naši polaznici naučit će sve kako koristiti ovaj super rekvizit, a to je medicinka. Pokaži što znaš. Tomislav, zašto je ovo važno? Baš ovakva vježba s medicinkom? Ova ciljana je vježba za ravnotežu, za balans, za jačinu nogu, ali i kora. Znači sve ove funkcionalne vježbe utječu na kor. To su dubinski trbušni mišići, leđni mišići, u jednom riječju stabilizatoru i tijela. Znači izuzetno je važno jer sva poanta funkcionalnog treninga je da stabilizira taj kor, tako da budemo eksplozivni, gibljivi, da budemo agilni u svakom životu, da možemo što bolje funkcionirati. Tomislav i Marino pokazali su mi neke vježbe, pokazali su neke sprave za mučenje, a sad bismo zapravo mogli krenuti u praksu. Koliko vidim, djelujete kao grupa? Pa ovako, u biti, znači, svakim rekvizitom s kojim naučimo pravilnu tehniku, bitno je naučiti znači, neke protokole vježbe, gdje se mogu provoditi neki intenzivni protokoli poput tabata, treninga i slično, plus drugačije izvoditi znači, treninge koji se provode individualno i drugačije koji se provode grupno. Znači, tu postoji isto neke načine i metode kako dobiti znači, efikasno trening u grupi, postići kako individualno, kako zadovoljiti znači, zahtjeve svakog pojedinca. Ali postoje pojedince razliku individualci, neko ima neke povrede od prije, pa neke stvari smije raditi, neko ne smije, neko ima neke ciljeve da smršavi ili tako, neko želi dobiti na mišićnoj masi, znači kako prilagoditi, kako dizajnirati program za svakoga i kako napraviti neku progresiju da ne bi došlo do negativnih stvari poput povreda ili pretreniranosti i slično. To je jako bitno, znači svakom prilagoditi. Tomislave, iza tebe, oko nas vidim i muškarci i žene različitih dobnih skupina i na svima vidim jedan lijep osmijeh, znači da radite dobro.
Tako je, svi imaju smajlić na licu, to su naše grupe, ovo je grupni program Total Body Free Motion 45, tu se koriste svi trenažeri koje smo nabrojali sa našeg funkcionalnog tečaja. Trenutno polaznici rade jedan Tabata interval sa kettlebellima i mogu reći da su ove grupe prilagođene svima. Dakle, svako radi svom intenzitetu, to je jako bitno, znači može doći totalni početnik pa krenuti lagano, a u našim grupama ima, ja bih se usudio reći, i rekreativaca, profesionalaca koji su na vrlo visokom nivou svoje tjelesne spreme. Hoćete nam pokazati kako djelujete kao grupa? Apsolutno, evo, bacite pogled malo po našoj grupi i vidjet ćete kako naši polaznici rade. Pokazali smo vježbe, pokazali smo sprave, ali sigurno sam da smo nešto izostavili napomenuti, a jako je važno, Tomislav. Biće još nekoliko vrlo važnih tematskih cjelina na našem tečaju. Tu je prije svega nutricionizam, danas svi žele smršaviti. Naši osobni treneri moraju naučiti kako sastaviti kvalitetan trening program, ali kvalitetan program prehrane. Tu će biti naša vrhunska nutricionistica Alma Letić koja će govoriti o nutricionizmu. A još bih napomenuo da će biti govora kako se jedan pravi osobni trener treba ponašati, kako sam sebi promovirati, kako sastaviti kvalitetan trening program i sve ostalo što čini jednog kvalitetnog profesionalnog osobnog trenera. Već se lagano pripremam za jesen, to je moj termin. Nadam se da me primate, ja mogu doći. Irina, ti si naš dragi gost u 9. mjesecu i sve ćemo učiniti da se super osjećaš na našem tečaju. Do tad želim od vas apsolutno top formu, krenite biciklirati već sad. Vidimo se na jesen. Bok! Gledali ste Svijet fitnessa, ponovno se vidimo za 14 dana. Do tada nas možete potražiti i prokomentirati na YouTube-u. Doviđenja!